Hrvatska je zemlja koja ima dugu tradiciju proizvodnje brodova i to ne samo u velikim brodogradilištima. I dok veliki škverovi ne stoje dobro, mali brodograditelji još uvijek se bore. Svoje proizvode, među kojima i brojne novitete, predstavili su na danima Hrvatske male brodogradnje. Viagra krma konačno je ugrađena na brod. Ima učinak Viagre, sve žene znaju. Ako muškarci ne znaju, nek pitaju žene. Evo, da se brzo diže i dugo vozi. Evo. Upravo zbog jedinstvene krme ovaj brod može postići početnu brzinu klisiranja već na 8 čvorova, što još nije zabilježeno u svijetu. Ovaj brod je praktično brži od Scotland Yarda i FBI-a, da ne govorim o, ne znam, recimo o hrvatskoj policiji ili nekome drugome. I evo sad ćemo pokušati oboriti 4 Guinnessova rekorda. Osim minimalnog vremena za glisiranje, manja je potrošnja goriva, a uštede na gorivu daje izvanbrodski motor na plin. Ista ostaje potrošnja, s tim znači da imate 18 litara, možda neki 12-13 sati vožnje s jednobocom plin, što je više nego pola cijene od benzine. I bilo koji dućan možda na otoku, prije će imati bocu plina nego kantu benzina. A oni koji ne moraju štedjeti mogu uživati u ovakvoj ljepoti, no za ovog je proizvođača strano tržište jedina opcija. Ako recimo neki Slovenac kupi ovako plovilo u Sloveniju, on ga može dobiti za 30% jeftinije nego Hrvat u Hrvatskoj, a hrvatski proizvod. I to zbog visokih trošarina, stoga bi vlada mogla pomoći maloj brodogradnji. Da se ukinu trošarine, da se omogući povoljnija kupnja, da se na taj način potiče zapravo proizvodnja i nastavak proizvodnje plovila. Ipak ima neki koji su i ova teška vremena krenuli s proizvodnjom. Najveći problem danas je što nas, ajmo reći male brodograditelje, ni država, ni banke ne podržavaju apsolutno ničemu. No nada se kako s niskom cijenom i dobrom kvalitetom može naći kupce.